Crni robovi u Americi su bili podijeljeni u dvije skupine. One koji su služili u kućama i one koji su obrađivali zemlju. Robovi zemljoradnici su živjeli u velikom poniženju i krajnje nehumanim uslovima, dok su robovi kućne sluge sebe smatrali višom klasom robova, jer su imali povlasticu da jedu ostatke hrane iza svojih bijelih gospodara, da koriste njihovu staru odjeću i da ne rade teške fizičke poslove. Kad god bi se robovi zemljoradnici ujedinili s ciljem oslobođenja od robstva, Usprotivili bi im se robovi kućne sluge dojavljujući svojim bijelim gospodarima informacije o pripremama i pojedinestima pobuna. Tako bi robovi zemljoradnici bili žestoko kažnjavani i gubili nadu da će ostvariti svoj san o slobodi. Robovi kućne sluge nisu odavali svoju braću s nekim posebnim ciljem ili smislom, već samo zato što su im ostaci hrane i pohabana odjeća bili vrijedniji od slobode. Najveći neprijatelj slobode nije car, ni robovlasnik, ni gonič robova. Najveći neprijatelj slobode je srećan rob.